Dobar dan. U ovoj video lekciji nastavljamo druženje s atomskim jezgrama. Danas objašnjavamo nuklearne reakcije. Sigurno ste odmah pomislili na kemiju. Biti će i toga malo. Krenimo. Što je nuklearna reakcija? Kratko rečeno, proces, odnosno događaj u kojem sudjeluju atomske jezgre. A, A1Z1 plus B, A2Z2 prelazi u C, A3Z3 plus D, A4Z4. Ovakav jedan proces je nuklearna reakcija ako je makar jedan od reaktanata ABCD atomska jezgra. Nuklearne reakcije možemo podijeliti na spontane nuklearne reakcije, radioaktivnost, i umjetne izazvane, odnosno inducirane. Jezgru se destabilizira gađanjem nekim projektilom. Da bi nastala nuklearna reakcija, jezgre se trebaju približiti na doseg jake sile, razmjernost 10 na minus 15 metara. Brdo oko jame prikazuje područje koje treba savladati jezgra projektil prije reakcije. Brdo vulkanskog oblika predstavlja međusobno električno odbijanje projektila i mete. Njega treba svladati projektil prije nego se približi meti i padne u nju. Zato se nuklearna reakcija može izazvati tek kada projektil ima veliku početnu kinetičku energiju. Kako nema električnog odbijanja, za neutron nema ni brda oko jame. Zbog toga neutron projektil i s malom energijom može doći do ruba i upasti u jamu. Pogledajmo kako nastaje jedna nuklearna reakcija. Da bi se izazvala neka nuklearna reakcija, jezgra projektil nalijeće na drugu jezgru, jezgru metu. Odnosno, nukleoni upadne čestice moraju međudjelovati s neutronima koji se nalaze u jezgri mete. Svaka od jezgara se tokom procesa može, ali ne mora promijeniti. Kod nekih nuklearnih reakcija dolazi do oslobađanja energije, takozvane egzotermne reakcije. A kod nekih nuklearnih reakcija potrebno je uložiti energiju da bi se ona dogodila, takozvane endotermne reakcije. Upravo smo vidjeli jednu egzotermnu reakciju. Zakoni očuvanja u nuklearnim reakcijama. U promatranoj nuklearnoj reakciji vrijedi očuvanost nukleona. A1 plus A2 jednako je A3 plus A4. Što to znači? Ukupan broj nukleona prije reakcije jednak je ukupnom broju nukleona poslije reakcije. Također, vrijedi očuvanost električnog naboja. Z1 plus Z2 jednako je Z3 plus Z4. Što to sada znači? Ukupan električni naboj prije reakcije jednak je ukupnom električnom naboju poslije reakcije. Također, vrijedi i očuvanost količine gibanja. Ukupna količina gibanja ulaznih čestica jednaka je ukupnoj količini gibanja izlaznih čestica. I na kraju vrijedi očuvanost energije mase. E1 plus m1c na kvadrat jednako je E2 plus m2c na kvadrat. U nuklearnim reakcijama općenito sudjeluju čestice tvari i čestice elektromagnetskog zračenja, pri čemu je ukupna energija masa čestica očuvana. Te možemo reći, zbroj energija masa prije reakcije jednak je zbroju energija masa nakon reakcije. Promotrimo ovaj primjer. Prvu umjetnu izazvanu nuklearnu reakciju izveo je Rutherford bombardiranjem dušika 14.7 alfa česticama helija 4.2.
iz radioaktivnog izvora. Reakcijom je nastao kisik 17.8, koji je još produkt reakcije nastao. Riješimo primjer. Zapišimo prvo nuklearnu reakciju. Provjerit ćemo očuvanost naboja i nukleona. Prvo ćemo provjeriti očuvanost naboja prije reakcije i nakon reakcije. Te zapišemo prije reakcije 2 plus 7 jednako je nakon reakcije 8 plus z. Rješavajući ovu jednakost slijedi z jednako 1. Provjerimo sada očuvanost nukleona. Također pišemo prije reakcije 4 plus 14, nakon reakcije 17 plus a. Rješavajući ovu jednakost slijedi a jednako 1. Provjerili smo na primjeru zakon očuvanja naboja i nukleona. U oba slučaja zbroj prije reakcije jednak je zbroju nakon reakcije. Sada se možemo pitati koji je još produkt reakcije nastao uz kisik 17. Nastaje produkt X1,1. Dakle, proton jezgra vodika. Svaku nuklearnu reakciju možemo zapisati i kraće u ovom obliku. Ovu nuklearnu reakciju još nazivamo alfa P nuklearna reakcija. Primjer iz državne mature glasi: koju česticu označava X u nuklearnoj reakciji koju vidite na prikazu? Elektron, neutron, jezgru vodika ili jezgru helija? Za rješavanje zadatka koristimo očuvanje ukupnog naboja i očuvanje ukupnog broja nukleona. Sada možemo krenuti uspoređivati ukupan broj protona prije reakcije s ukupnim brojem protona nakon reakcije. Nakon rješavanja jednadžbe slijedi da je z jednako 2. Nakon protona na isti način uspoređujemo ukupan broj nukleona prije i nakon reakcije. Dobijemo da je a jednako 4. Možemo zapisati našu traženu česticu X42, a poznato nam je da je to helij. Riješimo i sljedeći primjer. Za koje vrijednosti a i b moguća sljedeća nuklearna reakcija? A jednako 17, b jednako 1. B, a jednako 17, b jednako minus 1. C, a jednako 9, b jednako minus 1. D, a jednako 9, b jednako 1. Riješimo ovaj primjer. Zapišimo se zadanu nuklearnu reakciju. Za rješavanje ovog primjera koristimo očuvanje ukupnog naboja i očuvanje ukupnog broja nukleona. Sada možemo krenuti uspoređivati ukupan broj nukleona prije i nakon reakcije. Tada pišemo a plus 4 jednako je 0 plus 13. Rješavajući ovu jednakost slijedi a jednako 9. Na isti način, sada možemo uspoređivati ukupan broj protona prije reakcije s brojem protona nakon reakcije. Te pišemo 4 plus 2 jednako je b plus 7. Rješavajući ovu jednakost slijedi b jednako minus 1. Zapišimo sada našu nuklearnu reakciju. Koja je ovo čestica? To je elektron. Točan odgovor je C. Riješimo i sljedeći primjer. Koja čestica X sudjeluje u nuklearnoj reakciji koju vidimo na prikazu? A gama kvant, B elektron, C pozitron, D proton. Riješimo primjer. Zapišemo zadanu nuklearnu reakciju. Mi ćemo sebi zapisati u nama dražem obliku. Za rješavanje primjera koristimo očuvanje ukupnog naboja i očuvanje ukupnog broja nukleona. Možemo krenuti uspoređivati ukupan broj protona prije reakcije s brojem protona nakon reakcije. Te možemo zapisati 14 plus z jednako je 2 plus 12. Rješavajući ovu jednakost slijedi z jednako je 0. Nadalje,
Sada možemo na isti način uspoređivati ukupan broj nukleona prije i nakon reakcije. Te pišemo 28 plus A jednako je 4 plus 24. Rješavajući ovu jednakost slijedi A jednako je 0. Zapišimo sada našu nuklearnu reakciju. Koja je ovo čestica? To je gama kvant. Prema tome možemo zaključiti točan odgovor A. Riješimo i ovaj primjer. Kaliforniji, kemijski element atomskog broja 98, fizičari su stvorili bombardiranjem jezgrama projektilima metu urana 238-92. S kojim jezgrama projektilima je bombardirana meta urana u nuklearnoj reakciji koju vidimo na prikazu. Riješimo primjer. Zapišimo si zadanu nuklearnu reakciju. Za rješavanje primjera opet ćemo koristiti očuvanost naboja i očuvanost ukupnog broja nukleona. Krenimo uspoređivati ukupan broj protona prije reakcije s brojem protona nakon reakcije. Te možemo pisati B plus 92 jednako je 98 plus 0. Rješavajući ovu jednakost slijedi B jednako je 6. Nadalje, sada možemo uspoređivati ukupan broj nukleona prije i nakon reakcije. Te pišemo A plus 238 jednako je 245 plus 5. Rješavajući ovu jednakost slijedi A jednako je 12. Zapisujemo našu nuklearnu reakciju. Da li se možda sjećate koji je ovo kemijski element? To je ugljik. To znači da jezgra projektil je bio ugljik 12.6. Riješimo i sljedeći zadatak koji je bio na državnoj maturi. Za koje vrijednosti A i B moguća sljedeća nuklearna reakcija? A. A jednako 10, B jednako 5. B. A jednako 12, B jednako 8. C. A jednako 14, B jednako 4. D. A jednako 14, B jednako 8. Riješimo zadatak. Prvo si zapišimo zadanu nuklearnu reakciju. Zadatak rješavamo primjenom zakona očuvanja električnog naboja, odnosno uspoređivanjem ukupnog broja protona. Te možemo zapisati 7 plus 2 jednako je B plus 1. Rješavajući ovu jednadžbu, dobijemo B jednako je 8. Također, primjenom zakona očuvanja masenog broja, odnosno uspoređivanjem ukupnog broja nukleona, možemo zapisati A plus 4 jednako je 17 plus 1. Rješavajući ovu jednadžbu, slijedi A jednako 14. Možemo zaključiti točan odgovor D. Za kraj, na poveznici riješite kviz te provjerite svoja znanja iz nuklearnih reakcija. Danas smo zavirili u svijet nuklearnih reakcija. Sljedeći puta objašnjavamo koncept defekta mase. Pozdrav!